Dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz hrvatskoga jezika. Naša je današnja tema povijesni razvitak hrvatskoga jezika. Kao odgojno-obrazovni ishod od vas se očekuje da ćete razumjeti, poznavati i opisati povijesni razvoj hrvatskoga standardnog jezika. Ujedno će ovo biti i podsjetnik za državnu maturu. Jezik i pismo hrvatski pisani spomenika pratimo od samih početaka, dakle od 9. stoljeća, pa ćemo trenutno dati pregled sve do 15. stoljeća. Počeci pismenosti u Hrvata vezani su uz tri pisma. Prvo pismo s kojim se Hrvati susreću na ovome današnjem svome prostoru jest latinica. Na latinici je najstariji spomenik Trpimirov natpis iz 9. stoljeća. Drugo pismo koje će Hrvati preuzeti jest glagoljica. To će se dogoditi u 9. stoljeću misijom Svete braće Svetoga Čirila i Metoda, takozvanom Moravskom misijom, kom će oni prenijeti pismenost svim Slavenima na ovome prostoru. Međutim, Hrvati će glagoljicu primiti nešto kasnije, negdje na prijelazu iz 10. u 11. stoljeće. Glagoljica dolazi od riječi glagoljati, svako je glagoljičko slovo naime označavalo i jednu riječ. Glagol glagoljati znači upravo govoriti. Glagoljica je savršeno pismo za Slavene koje je sastavio Sveti Čiril Konstantin filozof. Njegov brat Metod zajedno s učenicima prenijeli su to pismo na ovaj prostor slavenskog svijeta. Ono se zadržalo u Hrvatskoj poprilično dugo, posebno na prostoru Kvarnera i otoka. Glagoljica je pismo kojim će biti napisan i najstariji hrvatski književni spomenik. To je vama dobro poznata Bašćanska ploča, nastala oko 1100. godine u mjestu Jurandvor na otoku Krku kod mjesta Baške, po kojoj je i dobila svoje ime. Bašćanska ploča je prvi književni spomenik stoga što on sadrži neke specifične književne elemente, kao što je invokacija, to je nome Bogu, jaz vojno oca i sina i duha svetoga, jaz opa držiha. Dakle, pripovjeda o izgradnji crkve na zemlji koju je darovao u doba kralja Zvonimira. Nakon glagoljice, treće pismo s kojim se Hrvati susreću je takozvana inačica zapadne ćirilice, zvana još i bosančica ili bosanica, na ovome prostoru Dalmacije i Bosne, među ostalim spomenicima, jest Poljički statut iz 15. stoljeća pisan na ćirilici. Međutim, najstariji zakonski spomenik, pravni spomenik na ovome našom prostoru je Vinodolski zakonik koji je nastao na glagoljici u 13. stoljeću. Vratimo se ponovno latinici. Latinica je treće pismo hrvatske književnosti, iako je ponavljamo pismo s kojim su se Hrvati prvi susreli. Tekst koji je najstarije napisan na latinici, imao je književnu vrijednost, bila je Šibenska molitva iz 14. stoljeća koja je dobila naziv po nalazištu samostanu u Šibeniku. Hrvatska redakcija staroslavenskog jezika događala se negdje između 11. i 14. stoljeća gdje se sve više narodnih elemenata umetalo u staroslavenski jezik. Isto tako vrijedno je spomenuti u ovo vrijeme, dakle do 15. stoljeća, početak tiskarstva. Bilo je nekoliko tiskara. U Hrvatskoj najpoznatije najveće su one u Kosinju i Senju, upravo će zatvaranjem najveće senjske tiskare, glagoljaške, koje je bilo među prvima u Europi, biti negdje označeno i označeni završetak razdoblja srednjovjekovne književnosti. Inkunabule su knjige koje su tiskane sve do 1500. godine. Hrvatska ih ima, kažu znanstvenici, između 70 i 100 i nisu sve, nažalost, u Hrvatskoj. Najstarija tiskana hrvatska knjiga jest Misal po zakonu Rimskog dvora iz 1483. godine. Nazivamo ju prvotiskom, tiskana je na glagoljici, ne znamo, nažalost, gdje, samo znamo kada. Isto tako spomenimo i našu najstariju latiničku inkunabulu, to je lekcionar Bernardina Spličanina iz 1495. godine. U 16. stoljeću pratimo dalje razvoj hrvatskog jezika.
pojavom književnoga kojne. To je zajednički miješani jezik nastao od više idioma, narječa ili dijalekata. Prvi hrvatski tiskani rječnik je slavni rječnik Fausta Vrančića, Dictionarium, odnosno petojezični rječnik nastao na latinskom, dakako, talijanskom, njemačkom, dalmatinskom i ugarskom, odnosno mađarskom jeziku iz 1595. godine. Faust Vrančić bio je slavan i kao izumitelj i danas se nalazi njegov muzej na otoku Prviću. U 17. stoljeću, točnije 1604. godine, slavni Isusovac pažanin Bartol Kašić izdaje prvu hrvatsku gramatiku. Ona je štokavska, iako je on pa kao pažanin čakavac, pod naslovom Institucionem lingve i lirike. Inače, vrijedno je spomenuti da je Bartol Kašić ujedno i autor prvoga cjelovitoga prijevoda Biblije na hrvatski jezik, time da on, nažalost, nije objavljen sve do 20. stoljeća. Drugi veliki jezikoslovac je Kajkavac Jure Haudelić, koji je 1670. godine izdao kajkavsko-latinski dvojezični rječnik pod nazivom Dictione. Također je vrijedan doprinos na razvoju hrvatskog jezika dao Ozaljski književni krug, kojemu su pripadali slavna braća Nikola i Petar Zrinski, zatim Fran Krsto Frankopan, Pavo Riter Vitezović i još jedan kajkavski jezikoslovac Ivan Belostenec. Inače, Ozaljski književni krug stvorio je također mješoviti tip jezika, a kod Pavla Ritera Vitezovića vrijedno je spomenuti i njegovo načelo o jednakome izgovoru i pisanju hrvatskih glasova, odnosno fonema. Ivan Belostenec, dakle pripadnik Ozaljskog kruga, izda još jedan rječnik imenom Gazofilaci 1740. godine. U 18. stoljeću još su svoj doprinos jezikoslovlju, odnosno leksikografiji, dali rječnici Ardelia della Belle, to je bio talijansko-latinsko-ilirski rječnik, i zajedničko djelo Lexicon Latinum Andrije Jambrišića i Franje Sušnika, dakle to je bio latinski rječnik s obilatim tumačenjem na ilirskome, njemačkome i mađarskome jeziku. Razvoj hrvatskog jezika u 19. stoljeću možemo pratiti kroz dva razdoblja. Prva polovica 19. stoljeća obilježena je djelatnošću iliraca, dok će druga polovica 19. stoljeća biti obilježena djelovanjem tzv. Filoloških jezikoslovnih škola. U ovo predilirsko doba svoju dominaciju pokazao je Ljudevit Gaj slovopisnom, dakle pravopisnom reformom, u svojoj brošuri pod naslovom Kratka osnova horvatsko-slavenskog pravopisanja izišla 1830. godine. U njoj će Gaj za dijakritičke znakove, dakle nadslovne oznake, predložiti tildu, a zatim kvačicu preuzetu iz češkog jezika. 1835. godine Gaj će objaviti još jedan članak pod naslovom Pravopis u svojoj Danici. Gaj će naići i na protivnike ovoj svojoj pravopisnoj reformi, to će biti Kajkavac Kristijanović i jedan Ikavac, te Ante Kuzmanić, predvodnik Zadarske filološke škole i urednik Zore Dalmatinske. Velika godina u ovoj polovici prvoj 19. stoljeća bit će godina 1843. godina u kojoj Ivan Kukuljević-Sakcinski održao prvi politički govor u Hrvatskom saboru na hrvatskom jeziku. To je bio doista veliki trenutak, no nažalost te iste godine vlasti će zabraniti uporabu ilirskog imena. Stoga će Gaj morati ponovno preimenovati svoje novine i danicu u novine horvatske i danicu horvatsku, slavonsku i dalmatinsku. Kao jezikoslovce i preporoditelje svakako vrijedi spomenuti i Vjekoslava Babukića, koji je napisao osnovu slovnice slavijanske narječja ilirskoga, objavljenu u Zagrebu, te braću Antuna i Ivana Mažuranića. Anton Mažuranić poznat je kao gramatičar koji je izdao gramatiku pod nazivom Temelji ilirskoga i latinskoga jezika
za početnike, također u Zagrebu, te zajednički riječnik Ivana Mažuranića i Jakoba Kužarevića pod naslovom Njemačko-ilirski slovar, izišao 1842. godine u Zagrebu. Kao što smo već spomenuli, hrvatski jezik u drugoj polovici 19. stoljeća obilježile su filološke škole. Prvo od njih spominjamo Zagrebačku filološku školu koju je predvodio Adolfo Weber Tkalčević, pohrvaćenog prezimena, što je bilo onda od preporoda u modi Tkalčević. Ova je filološka škola zastupala dakako Gajeva rješenja i pritom inzistirala na starome genitivu množine s nastavkom a, primjerice žena. To se može lijepo vidjeti u primjerice Demetrove misli da hrvatski jezik treba iz knjiga učiti kao i svaki drugi. Upravo zbog toga genitivnog nastavka ah, druge su se filološke škole Zagrepčanima rugali nazivavši ahovcima. Druga filološka škola djelovala je u Zadru, u Dalmaciji, zato se i nazivala Zadarskom filološkom školom. Predvodnik je bio Ante Kuzmanić, ujedno i urednik Zore Dalmatinske, gdje su se takvi članci, ali i preporodne pjesme, primjerice Preradovićeve, objavljivali. Zadarska filološka škola bila je izraziti protivnik ove štokavizacije, odnosno i ekavizacije. A zašto ekavizaciju? Zbog toga što je smatrala da se Zagreb previše udaljio od Dalmacije. Stoga su bili skloni i određenom kompromisu da bi prihvatili Gajevu slovopisnu pravopisnu reformu ukoliko bi oni, Zagrepčani, dakle, prihvatili njihovo pravo za ikavicom. Dakako da tu nije došlo do slaganja. Treća škola jest Riječka filološka škola koju je predvodio jedan učeni slavist, Frank Kurelac, koji se zalagao za dosta arhaične oblike kojima bi se jezik vratio još na stanje prema nekim staroslavenskim oblicima i time bi, dakle, taj proces modernizacije hrvatskog jezika bio donekle zaustavljen. Tako da njegove ideje uglavnom nisu prihvaćene. On je također bio protiv ahavaca, dakle, inzistirao isto tako na tome, ali bi neka druga rješenja ponudio, tako da ta treća škola nije imala nekog većeg utjecaja. Međutim, sada su se na sceni pojavili i takozvani hrvatski vukovci. To su bili hrvatski jezikoslovci koji su slijedili ideje Vuka Stefanovića Karadžića. Oni su u nekim svojim tezama bili previše dosljedni u jekavizaciji, pa su onda, ne znam, primjerice nasilno pretvarali grad Čakovec u Čakovac, Split u Spljet, tako da je tu zaista bilo pomalo pretjerano. Međutim, među hrvatskim vukovcima našli su se i oni koji su doista bili prvi koji su izdali na štokavskom jeziku hrvatski pravopis, riječnik i gramatiku. To su bili Tomo Maretić, Ivan Broz i Franjo Iveković, koje svakako vrijedi spomenuti. Naime, Ivan Broz je 1892. godine izdao hrvatski pravopis. Nakon njega je 1899. godine Tomo Maretić izdao gramatiku i stilistiku hrvatskog ili srpskog književnog jezika. To je bilo prvi put da se spominje u gramatici i srpski dio naziva jezika. I 1901. godine konačno Ivan Broz sa Franjom Ivekovićem izdaje riječnik hrvatskog jezika. To je doista veliki jezikoslovni doprinos, ali s druge strane to je i odmah od Gajeve donekle reforme i njegovih ideja. Pred vama još pregled razvoja hrvatskog jezika u 20. stoljeću. On je prošao svojih 5 etapa. No, s obzirom na najnovije obavijesti iz Ministarstva znanosti i obrazovanja te Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja, ove se godine školske, dakle 2020. godine, u ljetnom roku državne mature u ispitu iz hrvatskog jezika neće trebati poznavati sadržaj povijesti jezika u 20. stoljeću, stoga predlažem samo da pregledate ove vrijedne stranice. Hvala vam lijepa, doviđenja i sretno na maturi.